Ženska košarka razvijena je koncem 1800-ih godina. Postala je popularna šireći se od istočne obale Sjedinjenih Američkih Država prema zapadnoj obali velikim dijelom putem ženskih fakulteta. Senda Berenson, zaposlena kao mlada nastavnica tjelesne kulture u Smitu, predavala je košarku svojim učenicima, nadajući se da će im ta aktivnost poboljšati tjelesno zdravlje. Ona je i autorica prvog košarkaškog vodiča za žene. Košarka je postala prvi ženski timski šport, a nedugo zatim hokej, veslanje i odbojka. Popularnost ženske košarke desetljećima je neprestano rasla širom svijeta. Do 1970. godina ovaj je šport privukao pozornost Međunarodnog olimpijskog odbora koji je žensku košarku dodao kao službeni šport olimpijskih igara 1976. godine. Tako su žene konačno postale bar jednim dijelom ravnopravne sa muškarcima jer ih se dota često odraćala od šporskih aktivnosti zbog nametnute i tradicionalne rodne uloge. S nama je jutro s radio postaje Mir Međugorje je jedan dio kadetkinja ženskog hercegovačkog košarkaškog kluba Brotnja 94 i njihov trener Damir Jerkić. Tu su dakle mlađe kadetkine Sara Planinić, Ana Marija Dugandžić, Marija Rozić i Ana Vasilj. Povod za poziv u našu emisiju bio je nedavno održana završnica državnog košarkaškog prvenstva. Naime, mlađe kadetkinje ženskog hrvatskog košarkaškog kluba devedeset 94 vratile su se kući sa titulom viceprvakinja Bosne i Hercegovine. Na samom početku ću zamoliti njihovog trenera Damira Jerkića da nam predstavi ukratko ženski hrvatski košarkaški klub devedeset 94. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, pozdrav svih slušalcima Radio Mir Međugorje. Hvala vam što ste nas pozvali da malo možemo prezentirati naš klub koji djeluje već po samom nazivu od 1994. i da se malo vežemo na vaš uvod o ženskoj košarci. Mi smo prvi klub koji je uopće čitlu ženski profesionalni klub koji je počeo djelovati davne 1994. gdje je gospodin Mladen Grubišić osnovao klub, radio na betonu prije nego što se izradila sportska dvorana. Ja sam u klub došao 1997. Evo, radim do danas, sad će biti neki 25 godina uh -huh. sa mnogo generacija i tako da evo sada i sa ovom generacijom smo ušli do neke završnice pa smo evet. ponosni smo na sve ovo što smo pružili u ovim proteklim godinama u ovom našem gradu i svim djevojkama, odnosno djevojčicama danas nekim i i gospođama koje su igrale da. sve ove godine za naš klub. Možda evo da nam kažete, da nam pokušate prisjetiti se, pobrojiti koja su to bila naj, najveća vaša ostvarenja, uspjesi, ako se možete sjetiti. Pa, slušajte, mogu, uh, to je sve išlo postupeno. Mi smo jednostavno ispočetka radili sa djecom našom, onda je krenula neka zajednička liga, onda smo priključili se zajedničkoj ligi, prvo smo ligu Herceg Bosne, u toj zajedničkoj ligi igrali smo punih osam godina prvu ligu Bosne i Hercegovine gdje smo imali nekih igračica sa strane, ali uglavnom su iznijele teret sve naše igračice koje su ponikle u našoj školi, koje su tu radile. Vremeno smo dizali sustav rada, iz je to bilo par treninga tjedno, sad poslije smo kao i sada došli da radimo koliko nam daje mogućnost termina i škole, da radimo svakodnevno. Da. Možda da nam kažete, evo, dugo godina ste već trener, evo, čuli smo preko 20 godina, što je ono što je najljepše u vašem poslu? A pa je najljepše u našem poslu je to kada vi dobijete, odnosno dođe vam djevojčica na trening sa nekih 90 godina i nakon određenog vremena i rada vi vidite da je ta djevojčica postala ozbiljan igrač i da može igrati, znači da ste ponosni da ste vi o, o s, to, s tom djevojčicom radili od početka i da ste je naučili svim košarkaškim vještinama košarka je jako kompleksan sport jedan od najtežih znači radi puno puno ima elemenata i psihofizički se puno troše igrači tako da to je jedan od najljepših dijelova i pobjede naravno, naravno. Porazi, porazi sastavni dio ali pobjede su nešto kada vi osje, u, u, dobijete utakmicu u zadnjim sekundama ili ostvarite neki rezultat morate biti ponosni tako je. Možda da nam opišete za one koji ne znaju puno o košarci kako izgleda jedan sat treninga košarke? Evo vam da se vratim da je košarka dosta kompleksan sport tako su i trenizi gdje vi morate raditi i taktički i fizički. Jedan trening bi se sastao od nekog uvertire nekog zagrijavanja, nekad s lopta nekad bez lopte, pa bi onda išao malo jači fizički dio treninga, kasnije kre, kreće pa zavisno od situacije u kojoj se nalazite, da li je to sezona ili je početak sezone gdje radite više fizički i tehnički, a u sezoni morate taktički, tako da je dosta dinamičan i zanimljiv jedan trening i dosta je razdovrst. Nisu jednolični trenizi, to je sigurno zbog više elemenata i više taktičkih varijanti koje trebate proći. Da. Evo možda nismo kazali koliko vaš klub ima članica i na koji način među tim svim članicama postižete jednu dobru atmosferu koja je naravno sigurno i presudna za uspjeh kluba. A gledajte, mi sad trenutno imamo nekih možda sve ukupno 40 do 50 članova. Mi u proteklu sezonu sa, smo igrali tri kategorije sa nekih 20 cura, to su predkadetkinje, Kadetkinja i junijorki uh -huh. i tu moramo biti jako ponosni da smo iznijeli jako dobro tu sezonu s obzirom da radimo u sati, pol sa sve tri kategorije jer nemamo drugih mogućnosti, djeca idu u školu poslijepodne, podne, neki idu prije podne, ali već do onih u srednju koji kreću idu poslijepodne, podne, tako da moramo sve to trenirati u jednom terminu. A škola košarke trenira odvojnim terminima, i tu smo u nekim određenim problema posljednjih godina zato što su ti termini bili u 12 do, do pola dva a s obzirom da je škola osnovna odnosno od prvog do petog razreda ide od jedan pa do nekih pola 5, tako mm -hmm. da smo u nemogućnosti da koristimo te termine zašto je to tako? Ja ne znam to je pitanje za nekoga ako to odlučuje da ona, jer danasnje vrijeme vi morate shvatiti da djeca se bave milijom nekih drugih aktivnosti, ne samo sportom tako da ići u, u, u drugu smjenu i baviti se tim aktivnostima je skoro nemoguće jer da. ja vidim iz godine u godinu kada mi dođemo da, da recimo i ove sada djevojčice ovdje koje su druge u državi koje zaista imaju veliki potencijal kada krenu u srednju školu i krenu u drugu smjenu one da. jednostavno više neće moći napredovati zato što nakon šest sati u školi sedam doći na trening je nemoguće odraditi kvalitetno tako. i fizički i psihički biti prisutan na tom treningu je a što se tiče ostalih stvari vezanih za, za baljenje općenito ženskom košarkom, općenito je jako teško u, u sredinama kakav je činit bavit se ženski sport. Uh -huh. Jer poslije puno mogućnosti da djeca kad krenu na fakultet, prinđene su prestati a recimo središte kao što je mostar blizu nas apsolutno nema nikakve uvjete da bi ponudio što bi bio neki prirodan slijed da. da odavdje djeca kreću idu u mostar i da se nastave baviti barem dok idu na fakultet da. ali vi, svi znamo da mostar što se tiče dvorane i uvjeta je u jako lošem stanju tako da su te djevojčice odnosno djevojke igračice koje provedu dobar niz godina uh -huh. na treningu kasnije kada bi to trebali materijalizirati jednostavno nemaju nekog prevelikog izbora Evo, malo i tužno i žalosno, ali evo, ja vjerujem kako vaše članice ne razmišljaju o takvim stvarima i o budućnosti i što će biti kad budu na studiju ili kasnije, jer čini mi se da kad bi razmišljale ne bih bilo ovako dobrih rezultata kao što je na primjer evo, drugo mjesto na kraju sezone prošle. Što nam možete reći o tome? Pa vidite, mi smo recimo u ovoj godini prošloj koja je, jel, znamo i svi zbog kojih razloga bila specifična i zbog mjera odnosno COVID-a i škole recimo ra igrali tri kategorije ligaški. Od pred kadetkinja koje su bile prve, Herceg Bosni, kadetkinja koje su bile četvrte i juniorke koje su bila treće. Znači kadetkinje i juniorke su se plasirale na završnicu juniorke nisu uspjele jer zato što imamo dosta premladu ekipu, u polufinalu su jednu utakmicu izgubili, jednu dobili, dok su pred kadetkinje superiorno ušle u finale bez poraza, tako da su u finalu izgubili smo od Banja Luke tu utakmicu u jednu, mislim, pazite, biti drugi ili prvi, to su male nijanse. Mi smo mala sredina i za nas je to ogroman uspjeh. Da, Ka s te strane, a što se tiče protekle sezone uz to četiri velika turnira, znači naš memorijalni turnir koji smo igrali Tomu Kraćić, igrali smo dva Ladies cup odradili smo 300 treninga i 50 utakmica u godinu dana, koji vi s vami znate kakva je ta godina bila, gdje nije bilo, recimo, uopće tjelesnog u školu. Da. A mi smo to uspjeli, znači ni radili smo, radimo svakodnevno, ponosni smo da smo i ove godine bili u Vitecu na turniru uh, za osmero poginule djece u, u, proteklom ratu gdje smo bili pozvani na taj turnir, bili smo, otišli smo na Memorijalni centar, zapalili cvijeće i položili vijence, to je bilo jedno iskustvo za djevojčice koje nisu uopće znale za taj događaj. Da, da. Dakle, povezujete i te sportske aktivnosti i taj edukativni dio što je pohvalno evo možda da nam kažete nekakvi planovi za budućnost da možda i pozovete ovom prigodom mlade nekakve buduće košarkašice koje trenutno slušaju emisiju pa što, što se tiče naših planova, oni su uvijek takvi, znači rad sa što više djevojčica u nekim mlađim kategorijama, ponuditi mogućnost da im se da nauče igrati košarku prvenstveno da budu prave osobe jer u, u mene kao trenera odnosno i našeg kluba uvijek vam je škola na prvom, odnosno ponašanje na prvom mjestu, škola pa tek tada košarka. Ako vi dođete do toga onda možete imati rezultati i u košarci, ako zanamer, zanemarite ova prva dva čitbenika onda niste jednostavno ništa napravili. Neki su planovi, ja pozivam sve djevojčice iz općine Čitluk da posjete naše strance, da vide kada mogu doći, priključiti se nama. Mi imamo, znači, radim ja, radi moj trener, pomoćnik Davor Doko, koji je tu deset godina. Uh -huh. e, ćemo, radimo treninge u velikoj dvorani, kada smo u prilici da imamo termine. Svima koji dođu, ako se nađu u tome, mi objećamo da se neće razočarati. Dakle, svi su dobro došli. Evo, treneru Jerkić, hvala vam na ovom razgovoru. Mi ćemo sada kratko predahnuti uz jedan glazbeni broj, a u drugom ćemo dijelu emisije poslušati što nam kažu mlade košarkašice. Dakle, emisiju nastavljamo u istom tonu. S nama je danas Ženski Hercegovački košarkaški klub Brojtna 94. U prvom smo dijelu emisije imali prigodu poslušati trenera Damira Jerkića, a kako smo već i najavili u drugom dijelu emisije, ćemo čuti i mlade košarkašice, barem jedan dio njih. S nama su Sara Planinić, Ana Marija Duganđić, Marija Rozić i Ana Vasilj. Pa evo da čujemo kako djevojke promišljaju, kako doživljavaju svoje treninge, kako doživljavaju općenito sve što im se događa vezano za košarku prva će nam nešto kazati sara na primjer evo počet ćemo razgovor sa djevojkama sa pitanjem sari sa koliko je godina počela trenirati košarku i otkud ljubav prema košarci srdačan pozdrav za vas te slušatelje radije postajem mir međugorje ja sam košarku počela trenirati sa devet godina Uh, košarku, košarku, pratim od malih nogu i uh, pratim utakmice i sva dešavanja u košarci. Uh, ljubav prema košarci, uh, nekako obiteljski smo vezani za košarku, uh, ljubav sam naslijedila starije sestre koja, treni, koja također trenira košarku Aha. i od rođaka koji su profesionalni košarkaši. Bravo. Bravo. Evo, Ana Marija će nam e, malo pojasniti Znači, koliko često e, imate treninge tjedno, u kojim terminima se održavaju trening. E, pozdrav za sve slušatelje Radio Mir Međugorje. Treninge imamo svaki dan u večernjim terminima po sati po. Uh -huh. Ana će nam sada nešto kazati o tome kako uspjeva uskladiti sve svoje obveze. Dakle, škola, e, trening, utakmice, kako sve to usklađujete? Po... Pozdrav, ja sam Ana Vasil. mi imamo dovoljno vremena kako smo prva smjena, mi pred kadetkinje i kadetkinje, a ove cure što su druga smjena teže stižu jer im škola završava nekad kad su naši termini treninga, mi imamo sasvim dovoljno vremena za učenje i odmor tako da stižemo raditi sve naše obveze i vanškolske i... i školske. Evo, uh, Marija će nam reći koja je ujedno i kapite nove ekipe. Tko ili što vam je najveći uzor u košarci? Uh, moj najveći uzor je Dražen Petrović, koji je najuspješniji sportaš hrvatske povijesti, koji je došao iz malog mjesta Šibenika i koji je bio najveći hrvatski, uh, jedan od najvećih svjetskih košarkaša svih vremena. Sara, evo da nam možda malo opišeš tijekom svog treniranja Vjerujem kako stječete nova nekakva poznanstva Ili možda čak prijateljstva Je li to onaj, možda jedan od najljepših dijelova bavljenja športom? O, svakako je Kroz bavljanje košarkom sam srela mnoge ljude I stekla jako dobra prijateljstva Koja će me sigurno pratiti kroz cijeli život Ana, evo, tebe je zapao reda da nam malo opišeš svoje, u stvari vaše putovanje nedavno za kojeg ste se vratili okićeni ovim prekrasnim odličjem drugim mjestom. Kako je to sve izgledalo? Bilo je predivno. Uh, smo nove prijatelje, zabavili se, otišli smo na drugi kraj države u Banja Luku gdje smo vidjeli njihove znamenitosti, ugostitelji su nas super ugostili i na kraju svega vratili smo se kući sa srebrom. Evo ga, prekrasno. Znači nekakav, nekakav lijep i izlet i poznanstvo i upoznavanje i na kraju i nagrada. To jeste u biti sva ljepota športa. Ana Marija će nam kazati možda, na, možda nešto o tome, jel se planira i u budućnosti baviti košarkom? A, naravno. Uh -huh. Marija, možda poruka za naše mlade slušatelje. Evo, zašto bi trebali trenirati košarku? Pa košarka je jedno predivno iskustvo, pogotovo ako od malena krenete, steknete dosta prijatelja, se, bavite se sportom, što je jako zdravo, naučite gubiti, pobjeđivati, naučite da se za sve treba truditi, a trud se uvijek isplati djevojke evo na samom smo kraju naše emisije ja vam se želim zahvaliti na gostovanju na sudjelovanju u našoj emisiji također vam želim još puno dobrih treninga što manje povreda e, i svih pozitivnih stvari nek vam se događaju i dalje e, vezano uz košarku i još puno odličja i da na tako lijep način promičete ime našeg čitluka hvala vam na dolasku hvala, vam. hvala.